A, B, C. Civilna abeceda. Dobra večer. Slušate Civilnu abecedu. U sljedećim minutama upoznajemo Hrvatsku udrugu za Alzheimerovu bolest. Kako Alzheimerova bolest utječe na čovjeka, što mijenja i kako je možemo prepoznati. To su pitanja na koja danas možemo dobiti odgovor, a neke odgovore ćete čuti u sljedećim minutama. Ipak nije uvijek tako bilo. Potpredsjednica udruge Mira Dajčić prisjeća se 90-ih godina kada nije postojala niti specijalizacija za Alzheimerovu bolest. Našla sam se u situaciji kad o Alzheimeru u Hrvatskoj niti je bilo literature na hrvatskom jeziku, niti se je o toj bolesti kao bolesti govorilo na način na koji se govori danas, znači popularizaciju zapravo problema Alzheimerovog bolesnika i njegove obitelji. Pred 30 godina, 25 godina mi nismo imali ništa što bi moglo se reći da se ta struka bavi Alzheimerovom bolesti. To je nije obeshrabrilo da osnuje udrugu 1999. Za sada jedinu udrugu za Alzheimerovu bolest koja djeluje na području cijele Hrvatske. Kao koordinatorica savjetovališta za obitelj oboljelog od Alzheimerove bolesti, susrela se s mnogo zabrinutih lica i mnogo upitnika. Često joj se javljaju obitelji koje su primijetile čudno ponašanje člana obitelji i posumnjale da se nešto događa. Bolest koja jako polagano krene, prikriveno. Obitelj često ne može razlučiti da li se to slučajno dogodilo sa njegovim članom, da se on ponaša tako ili u svakom slučaju drugačije nego je uobičajeno normalno ponašanje i ne zna kuda krenuti. Dakle, takve obitelji koje su nesigurne nazovu nam da li na taj telefon koji je SOS i koji je stalno otvoren sve te godine ili dođu ovdje kod nas ili nam napišu i traže savjet. I nakon razgovora sa takvom obitelji na neki način ih onda upućujem od kuda krenuti. U Hrvatskoj još uvijek nije razvijen sustav podrške obiteljima čiji članovi su oboljeli od Alzheimera. U udruzi se oslanjaju na iskustveno znanje. Jednom kad osoba doživi da netko njihov oboli, primorana je naučiti sve o terapijama, lijekovima i podršci. Marija Lacko pravi je primjer toga. Prije nego što je vodila grupu za samopomoć i sama ju je trebala. Imala sam bolesnog supruga od Alzheimera koji 12 godina je bolovao i tijekom te bolesti o kojoj ispočetka ništa nisam znala i počela sam dolaziti sa suprugom tu. Prvo vrijeme smo dolazili često dok je on mogao. Posebno teško je doživjela reakcije okoline. Nepovjerenje, podcjenjivanje težine problema. Nitko je nije doživljavao ozbiljno, čak ni zdravstveni sustav. Kad sam vidjela da je on išao u grad, trebao je voziti unuke i nije mogao naći mjesto gdje je otišao, što je bilo potpuno neshvatljivo s njim u vezi. Ja sam znala da on ima Alzheimer. Zapravo sam rekla, nazvala sam liječnika i dogovorila sastanak istu sekundu. Međutim, naravno da mi niko nije vjerovao, niti obitelj, niti liječnici. Svi su me ismijavali, pa sam mislila možda sam ja zbilja. I pa sam pustila, to polagano jako ide. 2-3 godine još prošlo dok ja nisam dobila dijagnozu. Znanje o bolesti je malo, pa brojni ne znaju da obuhvaća cijelo tijelo. Što više obuhvaća cijelu obitelji i bliske ljude oboljelog, a ne može se spriječiti. Marija je nakon smrti supruga ostala u udruzi i pomogla u proširenju savjetovališta, te počela voditi grupu za samopomoć. Alzheimer zove bolest s podmuklim početkom i objašnjavam. Dok shvati član obitelji da mu je njegov blizak član bolestan, već je bolest duboko ušla u toga člana. To je bolest koja ne boli, pa se zato i teško može prepoznati. Počinje se bolesnik čudno ponašati, ali onda se to prvo smije na njegov račun, a onda poslije više nikom nije smiješno. Kad smijeh jednom zamre, a oboljeli dobije priznanje u obliku dijagnoze, ne slijedi olakšanje, već novi problemi. I obitelj dobi dijagnozu Alzheimerove bolesti, ali on zapravo ne zna što je to i što ga dalje čeka. Prvo je stigma naznačena, pa obitelj skriva uopće da se radi o toj bolesti. Drugo, nepoznavanje pravog načina kojim bolest napreduje je iza toga da je to samo bolest zaboravljanja, što je apsolutno krivo. To je sistemna bolest, to je bolest cijelog organizma.
U Zagrebu je trenutno oko 15.000 oboljelih, a vjeruje se da u Hrvatskoj ih ima i više od 50.000. Najmlađi oboljeli od Alzheimera došao je u udrugu sa svega 40 godina. U prvoj fazi bolesti osoba je još funkcionalna, ali kako bolest napreduje, 24-satni nadzor i briga su sve potrebniji. Supružnici najčešće postaju njegovatelji. Onda sam zapravo promijenila svoj život potpuno, naopačke. Preselili smo se u jedan mirni dio grada gdje sam se mogla brinuti o svome suprugu i posvetiti njemu 24 sata, jer je uloga njegovatelja je da se s takvim bolesnikom baviš 24 sata. On je postaje sve više i više ovisan o njegovatelju i zato je to dužnost njegovatelja i svih koji se bave sa bolesnikom preteška i pretraumatska za jednog čovjeka. Telefon koji zvoni u udruzi često zovu supruge, muževi ili djeca koji u plaću javljaju kako im se supružnik izgubio, zalutao. Trenutak nepažnje je dovoljan da osoba s Alzheimerom odluta na nekoliko dana, a kad je policija pronađe, nitko ne zna gdje je bila, pa ni ona sama. Najveći napredak koji mogu postići je da bolest bar na kratko stagnira. Tu nema, nažalost, napretka, tu samo ima nazadak, to jest, bolest je progresivna i ona ide napred, tu nema napretka, ali je već puno da ta bolest na neki način se zaustavi. Ona će se zaustaviti i naravno terapijom i zato mi inzistiramo da se ta bolest što prije otkrije i da ta terapija počinje što prije. Ljubomir Radovančević rekao je da je lice demencije pad čovjeka. U udruzi pokušavaju ublažiti taj pad. U svojih 18 godina puno su napredovali, pa sada vode projekt Demenca Across Law, kojim žele poboljšati kvalitetu života oboljelih, prvi takav projekt koji spaja Sloveniju i Hrvatsku. Do svoje punoljetnosti naučili su i puno lekcija. Jedne se sjećaju i dan danas. Bile su to riječi jednog umjetnika kojom i mi završavamo priču o Alzheimeru. Slikam u nadi da ću doseći određenu lucidnost. Ne apsolutnu, nego posve relativnu lucidnost, koja će mi omogućiti da shvatim i prihvatim. Da se na kraju krajeva nema što shvatiti.